koji je mudri. Šta znači mudro? Šta je mudrost? Ko je mudar od ljudi? Ko svaku stvar stavi na njeno mjesto. To je definicija mudrosti. Postavljanje svake stvari na njeno mjesto. To je mudrost, to je pravda. Da dadneš svakome njegovo pravo. Mudra osoba tako postupa. Pa Allah na osnovu svoga sveobuhvatnog znanja, on je i al-mudri. Al-hakim, sve mudri. Neki prevode sve mudri. On je onaj koji na osnovu svoga sveobuhvatnog znanja jednima daje iman, drugima daje nevjerstvo. I dakle, to je potpuna pravda. To je potpuna pravda. Da bismo ispravno vjerovali u Allahov kader. Da bismo ispravno vjerovali u Allahov odredbu. Dakle, kod ovog pitanja mnogi imaju pogrešna vjerovanja, pogrešna ubjeđenja. Ili nisu dovoljno ubjeđeni. Kada ih snađu iskušenja, što meni? Zašto meni? Pa gospodaru, dokle više iskušenja? Pa toliko ti robujem, a ti mene opet iskušavaš. Možemo čuti riječi od praktičara. To je moguće da je on praktičar, moguće da on ibadeti, ali je ovo dokaz da nema znanja. Zato ulema govori koliko je vrijedno znanje.